dragi gledatelji, dobrodošli u još jedno izdanje emisije Ravnopravnih. Današnja gošća je profesorica povijesti gospođa Tatjana Protolipac, profesorica povijesti u Ekonomsko-turističkoj školi u Karlovcu. Dobrodošla. Dobar dan. Gospođo Protolipac, evo povod ovoj emisiji su nam upravo održani dani antifašizma u Karlovcu koji su se ove godine održavali od 7. do 22. lipnja. Dakle, dva tjedna, možemo reći, je bilo je tu obilja sadržaja, pa evo, biste li nam predstavili program, što je sve bilo? Pa evo, htjela bih reći da je u biti Karlovac drugi grad u Hrvatskoj koji ima takvu manifestaciju, jedino Opatija ima isto dane antifašizma. Cilj nekakav dan antifašizma je bio edukativni, dakle, što više mlade generacije naučiti o razdoblju Drugog svjetskog rata i o antifašističkom pokretu, s obzirom da je, ako pričamo o antifašizmu, to je temelj suvremenog građanskog društva, zato što i sami Ujedinjeni narodi su u biti nastali kao antifašistički element, antifašističke koalicije još 1941. godine. Tako da smo mi prije svega se orijentirali na učenike, pa smo čak i obavijestili sve škole u Karlovcu da mogu sudjelovati i vidjeti što se sve zbiva na tim danima antifašizma. Organizirali smo izložbe. Dakle, bila je izložba ruskih ratnih fotografija iz 1941. godine, pa bi ja u stvari htjela reći da je to na neki način bila međunarodna manifestacija, jer je u organizaciji sudjelovalo rusko veleposlanstvo, koje je dakle, na taj način isto htjelo obilježiti prve napade na Sovjetski savez i u biti početak Drugog svjetskog rata u Sovjetskom savezu, jel? Odnosno današnjoj Rusiji. Zatim smo imali tribine. Najprije bila tribina o kojoj se govorilo o očuvanju dakle, baštine, spomenika iz Drugog svjetskog rata na kojoj su sudjelovali Sanja Horvatinčić i Tatjana Vlačić. Tatjana Vlačić je govorila o tome kako ona radi i u biti na neki način obnavlja spomenike na području Karlovačke županije. A Sanja Horvatinčić je pričala o izložbi koja je bila 2018. godine u New Yorku, gdje je predstavljeno graditeljstvo Jugoslavije. Jedan odjel je bio vezan uz upravo spomenike koji su tada podignuti i doživjela je vrlo veliki uspjeh ta izložba. Također je bio na izložbi i Lovro Krnić koji vodi antifašistički vjesnik. I u biti preko tog antifašističkog vjesnika na internetu možete saznati puno podataka o dakle, brojnim mladim ljudima koji su sudjelovali u antifašističkom pokretu, različitim zbivanjima, događajima. Onda smo imali tribinu također o antifašizmu i fašizmu danas i u prošlosti na kojoj su sudjelovali Ivo Goldstein i profesor Hutinec, Goran Hutinec. Tako da smo nastojali na neki način vidjeti što se zbiva s antifašizmom i fašizmom i danas, da li postoji i kako se na neki način ne borite ili na koji način u biti ljude osvijestiti što je to fašizam. Jel? Također smo imali kinoprojekcije pa smo prikazali Bitku na Neretvi, u biti jedan od najskupljih filmova bivše Jugoslavije i novih prostora i u stvari jedna međunarodna koprodukcija koja je bila gdje je u to vrijeme sudjelovala ekipa doista tada poznatih i velikih glumaca. Onda smo prikazali ruski film Zoja koji govori isto o Drugom svjetskom ratu i jednoj djevojci srednjoškolki koja je sudjelovala u tome i Signale nad gradom, film koji govori u biti o antifašizmu i prvim akcijama partizanskim na području grada Karlovca. Prilikom projekcije tog filma još je bilo nešto prikazano, rad vašeg bivšeg učenika? Da, moj učenik Bruno Lukić koji studira momentalno videoprodukciju ili prošle godine maturirao, sudjelovao je u nizu projekata koje smo radili u školi vezane uz židovsku zajednicu u gradu, uz srpsku zajednicu, njihove povijesti i stradanje u Drugom svjetskom ratu. I sad je napravio jedan kratki filmić koji bi trebao na neki način biti promotivni vezano u Centralnu partizansku bolnicu na Petrovoj gori. I htjela sam reći da osim te izložbe dakle, Ruskog veleposlanstva, jednu smo izložbu imali u knjižnici za mlade. U stvari, radila sam radionice sa učenicima. Radili smo radionice o holokaustu, radili smo radionice o Domovinskom ratu, imali izložbe i plakate. Sad smo napravili jednu radionicu o u biti antifašizmu u Karlovcu, o ljudima koji su ovdje dakle, dali svoj život ili ljudima koji su sudjelovali izgradnje dakle, toga razdoblja.
Jako se svidjela ljudima koji su došli iz Zagreba i rekli su da bi voljeli da tu izložbu prenesemo u Zagreb, da to vide tamo. Eto ga. Mislim da je to najveći dio zbivanja. Samo bih još htjela reći da u cijelom tom našem projektu je sudjelovala Udruga Židova u Karlovcu, dakle, čija je predsjednica Tena Bunčić, Zora Radmila Boce koja je sa svojim, dakle, zorašima sudjelovala na koncertima, Udruga antifašista i Udruga kordonašica koja je isto sudjelovala u, dakle, cijeloj toj organizaciji. I ovo što ste spomenuli, Rusko veleposlanstvo, također Hrvatsko rusko društvo prijateljstva podružnice Vojnića. Tako je, da. Puno uključenih, ali jako puno događanja. Evo, zaista jedan bogat program. Rekli ste, jedino je Opatija na ovaj način obilježava. Da, to ovo je sada prvi put doista da je na ovaj način to obilježeno. Je. I nadam se da sljedećih godina možda neće biti toliko obilan program, ali možda barem 22. pokušati. Ove godine smo zato što u biti je to, dakle, 80 godina od 41. i znači to je obljetnica u stvari početka antifašizma u samom Karlovcu. Ono što bih htjela reći, ne samo da je antifašizam važan kao element Drugog svjetskog rata, nego u biti antifašizam kao sam pokret je pokret protiv diktature, pokret protiv totalitarizma, dakle, bilo koje vrste. Svako od nas je u stvari antifašista ko se bori protiv svega toga i ko želi na neki način demokraciju, slobodu i nekakav normalan način života. Ja. Kako komentirate da se pojam antifašizma stigmatizira na neki način? Zašto je došlo do toga? Evo, kako vi to tumačite? Gledajte, mislim, u Europi velikim dijelom, nije to samo Hrvatska, tu je Mađarska, pa i neke druge države, dosta jače nacionalizam, koji se velikim dijelom bazira na nekakvim političkim, dakle, uvjerenjima koje su postala tijekom Drugog svjetskog rata, od toga da se sve više javlja antisemitizam i tako dalje. Ne možete uspoređivati izbivanje u Drugom svjetskom ratu, dakle, sve te mlade ljude, ako gledate u Karlovcu, Ivica Gojak, Nada Dimić je tu bila, Josip Kraš, puno ljudi koji su doista nastojali donijeti slobodu u ovome prostoru, bolji život svima nama. I ono što trebamo svi znati, dakle, ova država u kojoj mi danas živimo nastala je praktički 1943. nakon zasjedanja u Topuskom, dakle, Zavnoha. Zašto? Ako je ideal, a jedan dio je nacionalizma, Ante Pavelić, nezavisna država Hrvatska i tako dalje, Hrvatska u tom vremenu nije bila kao i danas teritorijalno, ostala je bez Dalmacije, Istre, bez Međimurja, Baranje. Dakle, ideal je Hrvatska koja je danas, Hrvatska koja je slobodna. Ako pričamo o prošlosti, znači, vrlo je važno da jednostavno shvatimo da u Drugom svjetskom ratu samo jedna bila strana koja je pobijedila. To su, dakle, sudionici narodnooslobodilačkog pokreta koji su, kao i cijela antifašistička koalicija, savladali fašizam i cijelo to zlo. Nije dobro i trebalo bi prestati u biti na neki način bazirati Hrvatsku da je ona nastala na temeljima na kojima nije. Dakle, i taj dio naših edukacija tijekom antifašističkih dana je u biti da ljudi shvate što se događalo i da znaju da je Hrvatska nastala tada kada je i da jednostavno se svi suočimo sa prošlošću, da shvatimo što je dobro, a što nije dobro. Jer jedino na taj način možemo nastaviti da više riješimo tu prošlost. Ja mislim da se vi s time slažete, da konačno krenemo dalje i da znamo ko je pobjedio, ko je donio dobro, a ko je izgubio. Dakle, neke se stvari ipak moraju razjasniti. Naravno. Bez obzira na kasnije su se dogodile još neke stvari koje, recimo, ljudima stvaraju, naravno, jedan možda otpor, traume, a vežu ih za antifašizam, ali antifašizam ali kao ideja nije. Tako je. Ma, mislim, komunizam kao komunizam nastao 20. godina i prije je nastao, dakle, početkom 20. krajem 19. stoljeća. Mislim, sam sustav je trebao dati nekakav bolji život radnicima, seljacima. Na koncu, komunisti su i bili vođe antifašističkog pokreta najvećim dijelom, ali su u tom antifašističkom pokretu sudjelovali i svi drugi ljudi, HSS-ovci, ljudi koji nisu bili u strankama. Na koncu, ako se gleda Drugi svjetski rat, najveći dio u svim tim jedinicama je bio, na koncu rata su bili Hrvati. Srbi jesu sudjelovali u Drugom svjetskom ratu, oni nisu imali izbora, mogli su samo otići u narodnooslobodilački pokret ili biti proganjani. Židovi su jednim dijelom završavali u logorima, jednim dijelom su se isto borili, mislim, to se uvijek zaboravlja. Jel?
ali jednostavno Hrvati su isto bili sudionici vođe toga pokreta i to treba znati. I prvi, jedan od prvih odreda je u Europi, nije prvi naravno osnovan, upravo u Šumi Brezovici. Prva šumska partizanska bolnica je bila na Petrovoj gori, dakle ovaj naš kraj je jako puno toga pridonio antifašizmu, pobjedi dakle nad fašistima i nacistima i treba to njegovati, treba o tome pričati da se to zna jednostavno. Mislim da je to cilj i mene kao profesora pričati o svemu što je dobro i što je zlo. Uvijek biti objektivan. Ono što ste rekli, dakle, poslije Drugog svjetskog rata velikim dijelom je postao birokratski aparat koji je nažalost radio stvari koje nisu bile potrebne, stvari koje su sigurno ostavile ljudima traume, ali to nije antifašizam. Antifašizam je vezan dakle uz Drugi svjetski rat i naravno danas kao element borbe protiv svega toga. Kako se ova tema antifašizma i Drugog svjetskog rata obrađuje danas u sklopu nastave povijesti? Pa ja ne mogu govoriti za svakoga ponaosob kako on o tome radi, ali mislim svaka tema se mora, kažem, raditi objektivno, ukazati se na sve ono dobro što je zlo, a definitivno antifašizam je nešto dobro što je naša zemlja dobila i što treba njegovati. Na koncu on je u Ustavu i na koncu, dakle, ako pričamo i o prvom predsjedniku Hrvatske, i on je bio antifašista, poznati, dakle, jedan od generala u Drugom svjetskom ratu, Janko Bobetko, koji je, znači, jedan od osnivača prvog partizanskog odreda, je bio, dakle, isto u Hrvatskoj vojsci. Dakle, neka tradicija postoji. A zapravo je apsurdno da moramo uopće braniti neku takvu jasnu ideju. Naravno da smo protiv ubijanja ljudi, naravno, zato što su drugačiji i zlostavljanje koje su se dogodila, to je jasno. Ali evo, dobro je da malo obrazložimo, da ne bi ovaj... Gledajte, uvijek je dobra prilika za edukaciju, naravno, pa na sve moguće načine, pa evo i ovim putem. Vi ste isto tako uključeni i jedna ste od inicijatorica i projekta vezanih uz Židove i židovsko nasljeđe. Spomenuli ste Tenu Bunčić, predsjednicu udruge Židovi u Karlovcu, međutim vi ste i prije osnutka ove udruge započeli u školi jedan zanimljiv projekt, ili više njih zapravo. Dakle, kolegica Maja Lukić i ja smo 2007. bile na obučavanju, biti o poučavanju o holokaustu u Yad Vashemu u Izraelu i tako smo niz godina nastavile, različite seminare smo pohađale i tamo se dakle obučavale, odnosno učile na koji način pristupiti toj temi. I onda smo odlučile da bi pokrenuli takav jedan projekt u Karlovcu. I kolegica moja Bruna Šterk poznaje Tenu i njezinu mamu i tako dalje. Rekla je, pa imam ti ja jednu veli osobu čiji je djed bio i tako dalje. I tako je nekako krenulo, upoznali smo Tenu i snimili smo prvi film. Jedan mali, kratki dokumentarac, evo ga, u kojem je sudjelovao Bruno Lukić, jedan mali intervju sa Tenom. I to smo poslali na neki natječaj, Centrope i tako. I onda je to krenulo dalje. Počeli smo biti upravo raditi ono što smo naučili na tim seminarima. Što više upoznati ljude koji su sudjelovali u svemu tome. Snimili smo sa gospodinom Navratilom jedan film, pa sa gospodinom Zdenkom Ofnerom. Dakle, napravili smo ono što je jako bitno, evo, zašto i te antifašizam i sve. Sve mi možemo pričati, ali ako imate svjedoke koji su to prošli, to je onaj dio koji je najbolji za, dakle, podučavanje o svemu tome. Organizirali smo izložbe u Karlovcu, sudjelovali smo na Clio Festu, Tena je pričala o kulturno-povijesnoj baštini i kao nekakav vrhunac toga, ove godine kolegica Lukić i ja smo napravili digitalne nastavne jedinice za izdavačku kuću Profil. Dakle, o životu obitelji Reiner, životu obitelji Meisel prije rata, tijekom rata, poslije rata, o Zdenku Ofneru. Znači, pokušavamo na neki način obnoviti značenje tih zajednica kao dijelova stvaranja grada Karlovca u kojem su oni izuzetno važnu ulogu imali. Uh-huh. O tome bismo mogli isto jako puno pričati, ali voljela bih da vas nekako malo predstavimo kroz različite stvari koje radite. Ima još puno projekata koje provodite. Međutim, evo čisto da malo promijenimo tematiku, vi ste inače i diplomirani turistički pratitelj. Pa da. Položili ste tu edukaciju, da. Pa evo možda o tom dijelu vašeg iskustva. Pa nekako to je sve isto krenulo iz škole, jer već jedno 10 godina i više u školi postoji turistička grupa
koja najvećim dijelom uključuje učenike turističnog smjera, ali i ostalih usmjerenja. Tako da smo mi obišli jako puno zemalja u okolici Hrvatske, od Bosne i Hercegovine gdje smo bili u Sarajevu, pa smo onda u Austriji, u Salzburgu, Klagenfurtu, Beču, razno raznim gradovima, u Italiji, u Veroni, Padovi, Trstu, Veneciji, svašta smo stvarno obišli. Mislim da je to najbolji način kako upravo učenici turističkog smjera mogu poznati svijet, jer sjedeći u učionici to je vrlo, vrlo teško. No, kako je naišao COVID, eto i ta naša turistička grupa je prestala sa svojim radom. A kad pričamo o tome, u biti kolegica Valentina Orehovec, koja predaje povijest umjetnosti i povijest u ekonomskoj školi, zajedno sa mnom, evo ga već par puta, kako su došle u posjetu profesori iz Hrvatske u okviru jednog seminara Centropete, organizacije isto koja se bavi poučavanjem židovske povijesti i holokausta. Pa smo prošle godine vodili te profesore kroz naš grad i pokazali im upravo evo ga baštinu židovsku koja postoji u gradu Karlovcu. Svi su bili jako oduševljeni našim gradom i rekli su da je predivan i da nigdje velikim dijelom nisu vidjeli da neko toliko zna o ljudima koji su dakle utjecali na razvoj grada. Evo, zapravo profesori su zapravo idealni možda za turističke vodiče jer imaju jako veliko znanje. Među turističkim vodičima znam da ima jako puno profesora iz različitih predmeta, ali evo najčešće vjerujem iz povijesti i možda iz hrvatskog, to ono koliko ja znam, jel tako da zanimljivo je. Kako se vama taj dio sviđa? Vidite li se možda i u tome? Pa jednostavno, radeći sve ove projekte, teško da mogu stići još i to, a i ta korona, evo ga tako kako je utjecala, pa se manje krećemo. Ali ja onda pokušavam te veliki dio toga upravo u našoj turističkoj grupi. Mi radimo s agencijama, naravno imamo ove turističke pratitelje, ali pokušavam na neki način s djecom tako raditi. One godine kad je bilo rukometno prvenstvo ovdje u Karlovcu, ne znam sad kad je to bilo, prije možda 10. godina, moje učenice su tad bile hostese određenim dakle, grupama. Pa smo jedno vrijeme imali turističke vodiče u školi koji su onda tako neke učenike iz nekih škola znali vodi, pa kad je bio vezano uz ekonomsku grupu predmeta isto tu veliko natjecanje, isto su onda učenici. Htjela bi da oni u biti putem toga i svih ovih edukacija jednostavno budu ljudi otvorenog dakle, jednog tipa koji će jednostavno upoznati svijet oko sebe. Mislim da je to najvažnije mladim ljudima. Kakav je interes za poviješću? Evo, kako je vaše iskustvo i kakav je vaš pristup? Kako ih pridobijete da nekako možda i neki djeci suhoparni podaci postanu atraktivniji? Evo, već imamo zapravo mali uvid kroz ovu emisiju, da. Ali... Pa, htjela bih reći da svako kroz svoj predmet naravno da mora zainteresirati djecu. Mislim da je upravo način ovaj koji pokušavamo otići, znači negdje in situ, otići na ta povijesna mjesta, da doista vide, da ih upoznate kroz različite radionice u kojima oni sudjeluju, gdje mogu dakle, raditi na određenoj tematici određenog razdoblja. Radili smo recimo radionicu Ole i Deutsch, na primjer. Radili smo radionice o Zdenku Offneru, o kojem smo snimili film. Radili smo te radionice sad vezane uz mlade ljude, dakle Hertu Turzu, Ivicu Gojaka i sve ove ostale koji su ovdje bili. Znači, ono što smo naučili na seminarima o holokaustu, u povijesti je najbolje dakle, predstaviti ju kroz osobne priče. Ljudi na taj način, sva ta djeca, ti učenici, jednostavno doznaju da su to ljudi koji su bili u nekom razdoblju, koji su neki način djelovali i oni sami sebe izgrađuju isto na taj način gledajući te ideje o tim ljudima. Povijest je učiteljica života. Je, istina. Što možemo još kroz to, kako to još bolje osvijestiti? Pa mislim, ovo što smo počeli i što radimo i kolegica Lukić i što radi i Tena i ja i tako dalje, način kako upravo pokušavamo to sve napraviti. Ja mislim da sam uspjela u tome jer dosta učenika studira povijest, geografiju, dolaze čak i kasnije rade sa mnom. Evo Bruno Lukić koji je rekao doslovno tako da nikad u životu nije toliko naučio holokaustu nego snimajući filmove i razgovarajući o ovim ljudima. Mislim da je to najbolje. Evo vi ste
uistinu dajete maksimum od sebe u poslu koji radite. Kako ste vi zavoljeli povijest? Je li neka profesorica ili profesor utjecao na vaš izbor ili što je presudilo? Pa ne znam, ja se sjećam još od osnovne škole, bilo je tada puno kvizova, natjecanja i sve. Uvijek sam voljela povijest zato jer upravo što sam sad rekla, kroz tu neku priču koja nam govori o prošlosti, jako sam zavoljela, dakle, još u osnovnoj školi, pa i bili su dobri profesori koji su mi predavali i stvarno su na neki način prenijeli tu svoju ljubav prema povijesti na mene. I meni se ne samo svidjelo, nego mi je stvarno to postalo jako, jako važno u životu. A drugi moj predmet je geografija, pa je to nekako povezano sa ovim turizmom i sa svim ostalim. Mislim da svi mi moramo imati neku osobnost i na taj način nekako vjerodostojnost da i učenici i ljudi oko nas shvaćaju da mi to doista ozbiljno radimo i da je to nekakav dio našeg života. Evo, vrlo ste vrijedni, aktivni i kreativni u poslu i nekako je sve što radite i ove dodatne stvari vezano zapravo za vaš posao. Ima li vremena i interesa iz nekih drugih još? Pa ima, evo ga, recimo, imam jedan lijepi veliki vrt i obožavam se nakon svih razgovora, svih suradnji škole opustiti. Nekako imam osjećaj da ta zemlja mi daje nekako napunim baterije, jednostavno mi je baš lijepo u prirodi. Radim neke sokove, džemove, tako bavim se malo time i to me definitivno opušta. Imam svoje 2-3 mačke koje evo isto jako volim, s njima se bavim dosta. Volim crtati malo, slušati glazbu, tako kao i svim imam neke svoje načine na koji se opuštam i čime se bavim u svoje slobodno vrijeme. Dobro, profesorice Protulipac, evo hvala vam. Malo smo vas sada onako općenito upoznali, ja vjerujem da će biti još prilike da se pojedinačno možda sa više projekata još upoznamo. Želim vam puno uspjeha u radu i do neke sljedeće prilike. Hvala. Poštovani gledatelji, hvala i vama na pozornosti. Vidimo se za tjedan dana.